Svjesni sadašnjih zahtjevnih okolnosti te u skladu s najnovim mjerama Stožera civilne zaštite Republike Hrvatske, Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo i Ministarstva zdravstva, biskupi Hrvatske biskupske konferencije donijeli su privremenu odluku prekida služenja svetih misa u katoličkim crkvama uz sudjelovanje vjernika. Kako to izgleda danas u praksi i kako se snalaze u ovoj situaciji, doznali smo od generalnog vikara Porečke i Pulske biskupije, monsignora Vilima Grbca. Nije lako, nije jednostavno radi toga što smo nekako stvarno doživjeli jedno vrijeme, jedno ponašanje kojem nismo nikada u povijesti se to nije dogodilo, da ne znam, ovako u korizmu ili Uskrs slavimo nekako svako u svojoj kući, da su crkve zatvorene, da mi svećenici imamo mise, posebno nedeljne, to nam je obaveza, ali smo sami, dakle bez prisustva vjernika. Ali osjeća se tu jedan duh, osjeća se jedan duh ljudi koji su doma u svojim kućama, u svojim obiteljima, nekako osjećamo da su i oni s nama. To je jedan posebni doživljaj, sigurno nam nije lako i lijepo, niti je to ugodno. Često puta navikli smo biti s ljudima, navikli smo se susretati, mi smo na kraju svi ljudi društvena bića, dakle nije nam sve jedno kada nekako smo distancirani od drugih. Koliko god se, evo, i putem mobitela, putem telefona i tako dalje, postoji ta jedna povezanost i veza i normalno da komuniciramo, razgovaramo. Nove mjere koje zabranjuju okupljanja zbog koronavirusa sve su jako pogodile, no poprilično su ih osjetili parovi koji su trebali u idućem mjesecu izreći sudbonosno da, ali i svi sudionici različitih crkvenih svečanosti. Nažalost, sada u tom vremenu se u stvari najčešće odgađaju stvari, dakle krštenja, vjenčanja, sve je to bilo u planu sada. U to vrijeme odmah iza Uskrsa, sve se to pomalo odgađa i normalno ljudi se javljaju i evo, jedino što se nadamo da će to doista prestati, da ćemo se čim prije vratiti u to svoj redovan život, ali trebalo je vremena da se na to naviknemo i mislim da se nećemo nikad baš potpuno naviknuti na jedan takav način života, jer pogotovo naše poslanje, naša služba, to je povezano s ljudima. A vi jeste tu za ljude. Da. I onda je to nešto što nedostaje, ne može ga ničim zamijeniti. Nema te stvari, ni te literature, ni te televizije, ni te bilo čega što može zamijeniti čovjeka živoga i taj susret s ljudima. Jasno da nam to najviše nedostaje, ali evo, upravo radi dobra nas i tih ljudi u biti smo pozvani mi pridržavati se svih propisa i svih uputa koje su nam dane i nastojimo u tome biti primjer i drugim ljudima da znamo da moramo čuvati njih i sebe. Jedina pozitivna novost u trenutnoj situaciji je to što zahvaljujući prijenosu na društvenim mrežama možemo birati kamo na misu.